Gospodine Plenkoviću, svaka čast Velikoj Britaniji, ali mislim za Hrvatsku. Da li je, teoretski govoreći, za Hrvatsku bolje da se približi Višegradskoj skupini ili je bolje da se nekako još više približi središnjoj administraciji, odnosno Europskoj komisiji, dugoročno? Postoji neko pravilo da Europska komisija najbolje štiti interese malih i srednjih država unutar Europske unije. Međutim, ova situacija koju je proizveo referendum će ponovno, siguran sam, otvoriti u ovom trenutku malo stavljenu sa strane institucionalnu raspravu našeg cijelog projekta koji je Lisabonski ugovor na određeni način definirao na jedno dulje razdoblje nego što smo očito mislili. Činjenica da je renacionalizacija europskih politika jedan trend kojeg gledamo praktički zadnjih 7-8 godina otkad sve ove krize o kojima ste govorili traju. I jako je važno da iznjedrimo lidere na nacionalnoj razini koji ne samo imaju povjerenje u europski projekt, nego ga žele graditi i dalje. Ta rasprava o decentralizaciji, rasprava o monetarizaciji, ja mislim da je to jedna vrlo isfabricirana rasprava, zato što su nadležnosti vrlo precizno definirane temeljnim ugovorima. Jako se dobro zna što je isključiva nadležnost Unije, što su podijeljene nadležnosti između Unije i država članica i koje su sve to kompetencije ostale na nacionalnoj razini, plus načelo supsidijarnosti, plus načelo proporcionalnosti. Sve su to pitanja koja su više u svojevrsnom javnom prostoru amalgam tema, a ne realne teme. Pogledajte sada što će primjerice povjerenik gospodin Hill u Europskoj komisiji. Do jučer smo imali prije Mogherini gospođu Ashton koja je vodila globalnu politiku Europske unije. Velika Britanija spada u 3 zemlje koje daju najveći obol europskom proračunu. Njih 10 financira praktički 80% sredstava. Ujedno, oni su ne samo stalna članica Vijeća sigurnosti, nego ulažu najviše u obranu. Mi u ovom trenutku gubimo na našem vanjsko-političkom kredibilitetu u smislu sposobnosti. Hrvatska mislim da mora provesti u biti jednu internu raspravu, sad smo već evo praktički u 3. godišnjici našega članstva, jako dobro vidjeti koju mi to liniju želimo zauzeti. Ja mislim da mi moramo biti snažno proevropski orijentirani zbog toga što je to projekt koji će unatoč ovoj krizi trajati. Ako sada dopustimo onim političkim snagama koji ga žele razvodniti, mislim da će se cijeli kontinent na globalnoj razini učiniti puno manje relevantnim nego što je bio. A to bi i za nas i u smislu standarda i u vrijednosnom smislu bili koraci nazad.